Dobrodošli na naš novi video. Danas je 25. travnja i Sveti Marko Evanđelista, pa čujemo nešto o njemu. Sveti Marko Evanđelist, kršćanski svetac, autor Evanđelja po Marku, aleksandrijski biskup, utemeljitelj kršćanske zajednice u Sjevernoj Africi, zaštitnik Venecije. Djetinjstvo. Sveti Marko po svemu je bio Židov koji je slijedio Isusa i prihvatio kršćanstvo. 10 puta spominje se u Novom Zavjetu, vjerojatno je on mladić koji je išao za uhićenim Isusom za ogrnut plahtom, a kad su ga htjeli uhvatiti, ostavlja plahtu i bježi gol. Na drugom mjestu u Svetom pismu opet stoji da Sveti Petar čudesno oslobođenje okova dolazi u kuću majke Ivana Marka. Kasnija predaja. Predaja koja je slijedila novozavjetnim tekstovima mnogo je bogatija, već iz toga što se Marka smatrao osnivačem jedne od prestižnih crkava s početka kršćanstva, one u Aleksandriji. Prema tim predajama Marko je prešao na kršćanstvo pod utjecajem Svetog Petra, kojemu od tada služi kao tumač. Jer Petar nije govorio grčkim jezikom. Zajedno sa svojim rođakom Barnabom i sa Svetim Pavlom putuje od Jeruzalema na svoje prvo putovanje u Antiohiju. Marko prati Barnabu oko 50. godine na njegovom putovanju na Cipar. Na dalja putovanja ga Pavao nije htio voditi. U tome izvješću i novozavjetna djela apostolska. Za vrijeme prvog Pavlovog zatočeništva u Rimu oko 60. godine, Marko koji se pripremao za svoje putovanje u Malu Aziju, susreće Pavla i tada su se pomirili. Prema legendi, Pavao ga je nagovorio da piše evanđelje, najprije ga šalje u Agileju, a onda u Aleksandriju, da propovijeda evanđelje. Predaja kaže da oko 65. godine odlazi u Aleksandriju i tamo osniva crkvu. Kao biskupa Aleksandrije napadaju ga na oltaru, neprijateljski raspoloženi stanovnici vežu ga oko vrata i vuku i tako vuku dok nije umro. To je bilo 25. travnja 68. Nevrijeme je spriječilo ubojice da ga spale. Njegovo je tijelo ostalo netaknuto, a kršćani ga zakapaju. Evanđelje po Marku. Marko je napisao evanđelje koje se prema nekim drevnim zapisima, koji su danas ipak diskutabilni temelji na Petrovim propovjedima u Rimu, a koje po njemu dobiva ime evanđelje po Marku ili Markovo evanđelje. Najstarije je od svih evanđelja. Marko više od drugih evanđelista ističe Isusovo čovještvo. I drugi evanđelisti naglašavaju da je Isus doista pravi čovjek, ali ga promatraju u svjetlu proslavljenog gospodina. Njegovo je evanđelje vjerojatno nastalo prije 70. godine, jer ne pokazuje da je pisac znao za razorenje Jeruzalemskog hrama. Evanđelist Marko postupno nas uvodi otkrivajući mesijansku tajnu što se posvema očituje u smrti i u uskrsnuću Isusovu, da je Isus iz Nazareta pravi čovjek i pravi Bog. Štovanje. Svetog Marka se na slikama obično prikazuje s krilatim lavom, kako piše, jer on naglašava snagu uskrsnuća i svladavanja smrti. Zaštitnik je i odvjetnika, građevinskih radnika, zidara, staklara, pletača, košara, notara i pisara, zatvorenika i Egipta. Njemu se utječe protiv nevremena, munje, tuče, protiv nepripravne smrti, te za dobro vrijeme i dobru žetvu. Blagdan mu je u Rimokatoličkoj crkvi 25. travnja, a istoga
ga datuma slave i pravoslavne crkve. Ako koriste julijanski kalendar, onda je to 8. svibnja po gregorijanskom kalendaru. Zaštitnik Venecije. Ostaci svetog Marka u 9. stoljeću iz Aleksandrije su preneseni u Veneciju, te su najprije pokopani u Duždevoj kapeli, gdje je između 1063. i 1073. godine sagrađena katedrala svetog Marka. Prema legendi, jedan je zidar pri gradnji pao sa skele, ali je molitvom svetog Marku ostao nepovrijeđen. Zbog toga je sveti Marko zaštitnik zidara. Evo, dragi moji, kao što vam je poznato, kod nas je crkva, u Zagrebu se crkva, jedna crkva zove po svetom Marku, a tako se zove jedan trg, taj na gornjem gradu, odnosno ne, da, na gornjem gradu, zapravo stari dio grada Zagreba, i crkva i trg se zove svetog Marka, a tamo je i sabor i vlada, kao što mnogi od vas znaju. Tako je, crkva je sad trenutno pod bijelom folijom ili tendom, jer se crkva počela obnavljati. Mislim da se obnavlja vanjski dio crkve i pretpostavljamo unutarnji, ali svakako to možete provjeriti na samoj lokaciji. A mi se vidimo u idućem videu.